I danas ponovno još jednu epizodu Minecrafta. Danas ću pokazati kako napraviti neke stvari u Minecraftu, naprimjer mač, lopata, kramp i tako. Mač se pravi ovako, stavite štap, dijamant i dijamant, lopata, štap, dijamant, kramp, štap i ovako 3 gore dijamanta. Sekira, stavite 2 i ovdje ovako. Motika 2 i 2 dijamanta. 100 začaranje sve ovako, stavite tu se. Tu je. Evo. Nakon se pravi ovako, stavite tu je. Stavite gore 3 bloka metala, stavite ovdje metal, dodajte onako, ovdje je kolačić, stavite pšenicu, ovdje je kakao i to stavite kolačić. Hvala što ste gledali još jedan video, vidimo